Ovoga vikenda na programu je 10. kolo druge Hrvatske nogometne lige u okviru kojeg je Cibalija dočekala momčad Sesveta, dočekala i pobjedila, doduše s minimalnih 1-0, ali 3 boda su proknjižena. Potpuno zasluženo, Cibalija je bila dominantan suparnik koji je stvorio 5-6 izglednih prigoda za pogodak, od kojih je iskorištena samo jedna, strijelac Ivan Zgrablić, minuta 75. Cibalija je ovom pobjedom smanjila za ostatak za vodećim Šibenikom na 6 bodova, no Šibenčani imaju utakmicu manje. Njihov ogled u Dugopolju počeo je prije 15 minuta. 11. kolo na rasporedu je već sljedeće srijede, kada nebesko-plavi gostuju kod Hrvatskog Dragovoljca. U sklopu Dana općine i obrane Nuštra na prostoru športsko-rekreacijskog centra Hrvatski branitelj i ove godine održan počasni malonogometni turnir udruga s područja općine. Nastavimo da uključimo sve mještane, ne samo branitelje, da sve mještane općine Nuštar uključimo u ovo obilježavanje obljetnice obrane općine Nuštra. Sudjeluje 10 ekipa. Riječ je o turniru koji je prerastao u tradiciju sada već dugačku gotovo desetljeće i pol. Natjecateljskog je karaktera, premda je rezultat u posve drugom planu. U prvom su druženje, te prije svega očuvanje uspomene na hrvatske branitelje poginule u Domovinskom ratu.